Assalamu alaikum i dobar dan, dragi gledaoci. Nalazimo se u Janji ispred Fonda solidarnosti Hasna. Ispred Fonda solidarnosti Hasna danas se nalaze i udruženje Dobro Ba. Mi ćemo razgovarati sa predsjednikom tog udruženja Sanjinom Ramezićem i njihovim menadžerom Nihadom. Gospodine Sanjine, evo, vaša humanitarna organizacija Dobro Ba danas se našla u Janji. Koji je razlog vaše posjete? Udruženje Dobro Ba već tradicionalno, već treću godinu zaredno dolazi u Janje i organizuje iftare za njene povratnike, njene sugrađane i socijalno ugrožene građane. Tako da i ova naša ramazanska akcija 2022. nije mogla proći bez Janje i mi smo sretni i ponosni što smo i danas uspjeli da ovdje dođemo, da obiđemo okolna sela i postimo Belnu, da podijelimo humanitarne pakete i evo na kraju Janje sa nama dragom fundacijom Hasna podijelimo i iftare. Udruženje Dobro Ba se bavi humanitarnim radom tokom cijele godine i Janja je jedan od područja gdje volimo doći, s obzirom da ovdje dosta ljudi ima koje samo privređuju, dosta se zalažu da svoj životni standard dignu na bolje nivoje i tako da mi kao udruženje gledamo da takve ljude pomognemo i da svoje djelovanje proširimo i da budemo nekako svi zadovoljni i sretni što u domovini gdje živimo ima što više sretni i bolji ljudi. Dobro udruženje, Dobro Ba u svojoj misiji ima činjenje dobra na cijelom području BiH, posebno poraničkim područjima. Mi se trudimo da postavimo mnoge sugrađanima kojima je teško, koje životne okolnosti nisu tako lake kao što je nama kojima živimo u gradskim sredinama, gdje je škola nadomak našeg stana ili kuće. Ovdje želimo da djeci koja pješače po 4-5 km da poboljšamo njihovu perspektivu, da im olakšamo njihovo školovanje, da mnogim ugroženim porodcima pomognemo da svoj život mogu lakše da organizuju i tako da u svom radu praktikujemo da dijelimo i stipendije, da pomažemo financijski i da pomažemo kroz različite druge projekte. Ono što je bitno u našoj misiji, uspjeh našeg udruženja ne gleda se u kvantitetu koji naše udruženje direktno uradi, nego jednostavno svi ljudi koji nas prate, koji uplaćuju donacije, koji žele da se promoviše činjenje Dobro BH je nekako naš uspjeh. Tako da je kroz vašu televiziju želim da pozovem sve vaše sugrađane, sugrađanke i sugrađane da ako imaju prostor da urade bilo kako dobro nego urade i to se smatra nekako uspjehom i našom misijom. Tako da eto, hvala vašoj televiziji, hvala Podrinju, hvala Hasni, hvala Janji, pa mi se dalje vidimo i družimo. Hvala vama gospodine Sanjine. Sa nama danas je i Nihad, glavni sekretar Dobro Ba. Prije svega, assalamu alaikum. Alaikum salam. Evo Nihade, možeš nam reći gdje se nalazi vaše sjedište Dobro Ba? Dobro Ba je locirano u Sarajevu, odnosno adresa udruženja se nalazi u Sarajevu, međutim mi smo udruženje koje djeluje na prostoru teritorije cjelokupne Bosne i Hercegovine, tako da znači Bosna i Hercegovina je naše sjedište, tako ukratko možemo reći. Danas ste evo posjetili Janju, pa možete nam reći o kojoj količini se radi što se tiče iftara i kako gospodin Sanjin reče da ste dijelili pakete? Jeste, danas smo na području Janje, dakle i na teritoriji ne samo Janje nego i Glika i Bijerne, boravili smo, znači posjetili smo sjela Janjari, Glinje, jeste Trnova i Atmičići. I tu smo uručili 32 prehrano higijenskih paketa, dok smo u Bijerni uručili 20 paketa. Znači to je ukupno dođe 59 prehrano higijenskih paketa. Pored toga u Janji ćemo podijeliti 70 iftara za povratnike. Vi radite na području cijelog Podrinja? Da, naš fokus u pretežno povratnička mjesta gdje želimo jednostavno ljudima damo do znanja da postoji neko ko misli na njih. Nekad je dovoljno samo doći, zakucati na vrata i razgovarati sa našim narodom kako bi otklonili bar neku muku sa srca. Dodatno je ova pomoć u vidu paketa ili iftara u ovom mubarek mjesecu. Što je vaša najveća snaga i što vas pokreće da sve to možete da postignete i da pružate drugim ljudima? Najveća snaga našeg udruženja su ljudi, kako ja volim nazvati, dobro u dobru. Znači, to su ljudi koji, aktivisti, jel tako možemo nazvati udruženja, koji odvoje svoje slobodno vrijeme i zajedno sa nama dođu i obilaze povratničke porodice. Dakle, niko nije primoran ni na šta, a svi su uvijek dobro došli i svi se uvijek nekako, i ja i aktivisti koji idu sa nama, vratimo se sa puno više nego što smo zapravo dali, nego što smo ponijeli sa sobom. Iskustvo na terenu jedno posebno, taj osmijeh na licu osobe koje je potrebna pomoć kada donesete i pomognete ga je neprocjenjivo i to se ne može ničim platiti, to je jednostavno osjeća jednom ko nauči davati od sebe, jednostavno postaje zarađen time i on nastavlja čita svoj život da to radi, ne može se odvojiti od toga. Evo rekli ste da ste često i u Podrinju i da ste možemo slobodno reći svugdje. Pa kakvi su vaši
utisci što se tiče ljudi i naroda, kakvi su, šta imate da kažete za narod naš u Podrinju ili evo trenutno danas ovdje u Ujanju? S obzirom da sam ja podrinski zet, ne smijem ništa loše kazati da je htio. Šal na stranu, evo, blagodat ovog terena humanitarnog jeste da prolazimo Bosnu, sve njene dijelove, malo je ti mjesta u koje nismo do sada ušli kao dobro ba. Ona jedna karakteristika koja vježi jeste, odnosno karakteristike same države, da je ona prelijepa. Sigurno najljepša i da nema ljepše države od prirodnih ljepota, kulture i historijskog nasljeđa, pa do onog nečeg najljepšeg što mi imamo i najboljeg, to su naši ljudi. Ta duša i to srce ne postoji nigdje u svijetu i nigdje nema takvih ljudi. Tako isto i za naše Podrinje. Cjelokupna BiH je vezana jednom te istom niti. To je ono srce koje bosanski čovjek ima i to srce će svugdje naći bez obzira. Topa osmijeh i srdačan će vas uvijek dočekati bez obzira gdje god da bili. Evo, mi se zahvaljujemo ispred televizije Podrinje na razgovoru i na izdvojenom vremenu. Hvala vam i vašim gledateljima. Evo, dragi gledaoci, imali ste priliku da vidite humanitarnu organizaciju Dobro Ba, koja je iz Sarajeva čak došla ovdje u našu Janju, da podijeli 70 iftara 15. dana Ramazana. Fahreta Arnautović, Televizija Podrinje, Janja.